Evo, ja sam Luka Čirpe i Luka ću vam predstaviti Fakultet pravnih znanosti. Na našem fakultetu djeluju tri studijska programa, znači to su promet, ITS i logistika i aeronautika. Na studiju promet se znači dijele na nekoliko smjerova, to su znači cestovni, zračni, željeznički, poštanski, vodni, IKP i ovaj željeznički. Na studiju aeronautike se dijeli na znači, civilni pilot, vojni pilot i kontrola leta. Dok se na studiju ITS-a i logistike dijeli na isto ta dva ITS i na logistiku. Ono što je potrebno za upisati naš fakultet na maturi je znači matematika razina A, engleska razina A i kao dodatne bodove iz fizike. Stručna sprema koja se stekne nakon 3 godine je diplomirani inženjer, odnosno prvostupnik prometa, a nakon još 2 godine, odnosno diplomskog studija, magistar prometa.